Kakve okvire birati ukoliko se odlučimo za kupnju progresivnih naočala? Ukoliko se odlučite za kupnju progresivnih naočalnih leća, morate znati da takve leće nije moguće ugraditi u bilo koji okvirić. Treba izbjegavati preuske okviriće kako ne bi došlo do ograničenja vidne oštrine, to jest okvirić treba biti ugodan, funkcionalan, te izrađen od kvalitetnih materijala koji su neutralni za kožu, kako ne bi došlo do alergije na koži klijenata. Također treba okvir dobro prijanjati uz lice i treba ga pričvrstiti prije samog naručivanja progresivnih leća, zato se zacrtava centar zjenice koji se kasnije treba poklopiti sa optičkim centrom progresivne leće. Ukoliko je to sve ispoštovano, klijent će sigurno dobro vidjeti.